Knjiga pripada nizu povijest hrvatskog jezika i obrađuje 16. stoljeće. Brojni autori su napisali ono što su smatrali najvažnijim iz tog doba. Knjigu je izdalo Društvo za promicanje hrvatske kulture, Croatica, i odlično je tehnički opremljena. Današnje vrijeme je vrijeme kad ljudi gotovo rađe gledaju slike nego što čitaju tekst, tako da ovdje mislim da tekst i slike se međusobno dobro dopunjuju i da knjiga u cjelini jako dobro govori o hrvatskom jeziku 16. stoljeća, odnosno ona nudi sve one spoznaje do kojih smo praktički do sada došli, do kojih je naša jezikoslovna kroatistika došla. 16. stoljeće u povijesti hrvatskog jezika karakteristično je po takozvanoj razdrobljenosti književnog jezičnog prostora. U to vrijeme se odabiralo ono što se željelo, bila to čakavština, kajkavština ili štokavština. Proces oblikovanja standardnog jezika i nije ništa drugo nego proces odabiranja. To se ne vrši po tome da li je neki jezični sustav bolji ili lošiji. O tome često odlučuju koje kakve silnice koje mi obično zovemo društveno-političkom situacijom. Iako smo daleko od tog razdoblja, mnogo je problema koje možemo povezati sa današnjicom. Uvijek je aktualno pitanje identifikacije i tada, u doba glagoljice, hrvatskom jeziku nije bilo nimalo lako. Pronalazio se put da jezik svih Hrvata bude jedan jedinstveni na temelju prvenstveno dotada napisanih i tiskanih knjiga. Često puta su naši proučavatelji jezika govorili o dijalektima. Napravljene su bezbrojne radnje, doktorske i slične, o dijalektima, a puno manje o književnim tekstovima, a književni tekst je uvijek važniji. Zašto? Zato što ga mnogi čitaju, zato što ga svećenici puku čitaju, zato što na tom jeziku čitaju, dakle, drže propovjedi. A upravo je to, velim, krucijalno, najvažnije razdoblje kad se počinju tiskati knjige, kad dolaze do puno ljudi i kad ono postoje opće dobro. U knjizi su prikazani razni stilovi toga vremena i opisan utjecaj kojega je hrvatski jezik upijao sa raznih strana i kako je to na njega djelovalo. Iako najviše zanima jezikoslovce, može poslužiti svima. Svatko kog zanima povijest Hrvatske u cjelini i hrvatskog naroda, mislim da može naći puno tekstova koji ga zanimaju i puno rečenica koje će poboljšati njegovo znanje i produbiti njegovo razumijevanje ne samo hrvatske jezične, nego i ukupne povijesti. Pred stručnjacima hrvatskog jezika težak je zadatak jer treba dovršiti seriju sa još 3 knjige. Treća knjiga o povijesti našeg jezika približit će nam stanje kakvo je bilo u 17. i 18. stoljeću. Četvrta će se zasnivati na 19. a posljednja, 5. među koricama donosi situaciju u 20. i aktualnom 21. stoljeću.